Zašto? Zašto pojedinim ljudima se desi uvijek loše u životu? Mister je odbija bila kako biti kao i ostali, jer je sve histerično, loše i tužno. Podršku sam tražila u porodici, prijateljima i pjesmama koje opisuju moj život i moju bol. Zato svoj djeci poručujem, budite sretni i veseli. Puni sam opouznanja, a ja ću pamtiti s tim, moj život je moja pjesma. Slavim ljubav, pjevam sreći, moj problem nije od mene veći, jer sam hrabra, jer sam svjesna da moje